za besprijekorno uklanjanje mrlja u jednom pranju i pere 30% više veša po kilogramu, zahvaljujući svojoj koncentrovanoj formuli. Zato obavezno provjeri broj pranja. Novi Ariel za besprijekorno uklanjanje mrlja. Probaj odmah. Klizanje je moja strast. Čak i kad imam menstruaciju, osjećam slobodu da se krećem kako želim. Otkri Always Platinum s novim Comfort Lock krilcima koja bolje prijanjaju uz vaše donje rublje. Dizajniran da spriječi propuštanje bez neugodnih mirisa i bez nabora. Osjećam se slobodno. Ništa i niko ne ograničava moje pokrete. Always Platinum. Živim po svojim pravilima. Šta čekaš, sinko? Old Spice Gel za tuširanje za svjež početak. I stik da ostaneš svjež. Sad si spreman za pokret. Ajde, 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 ajde! Sada provjera mirisa. Svježe i veličanstveno. A kako ti mirišeš? Isprobajte Feri Platinum Plus i pređite na kratke cikluse pranja. Svaka Feri Platinum Plus kapsula ima jedinstvenu formulu koja djeluje odmah nakon kontakta s vodom, brzo odstranjujući tvrdokorne masnoće. Pređite sa normalnih na kratke cikluse pranja i uštedite do 6 vam na računu za električnu energiju po pakovanju. Feri Platinum Plus, naše najbolje čišćenje čak i kod kratkih ciklusa pranja.